Zastupnik IDS-a Marin Lerotić pozve Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine da prestane ignorirati problem bespravne gradnje. Situacija je, kaže Lerotić, u potpunosti izmakla kontroli. Nevjerojatno je da nitko u nadležnom ministarstvu ne želi čuti za problem bespravne gradnje. Situacija je svakoga dana sve gora i gora, kaže Lerotić, koji ne štedi na riječima. Nevjerojatno je da pojedinci u ovoj državi ponašaju kao da zakoni za njih uopće ne postoje. Dakle, bez ikakvog reda, dozvola i pravila samo odaberu gdje žele graditi i kreću. Nebitno je li riječ o poljoprivrednom zemljištu, šumskom zemljištu, morskoj obali i priobalju. Sve se nepovratno uništava betonskim blokovima i pločama, a od građana koji poštuju zakone ove države radimo građane drugog reda. Nevjerojatno je da se gura glava u pjesak i da se ponašamo kao da se bespravna gradnja uopće ne događa. Legalizacija jest dijelu naših sugrađana omogućila da legaliziraju objekte koje ranije nisu mogli iz raznih razloga, ali su neki legalizaciju shvatili kao znak da mogu raditi što hoće, da mogu graditi gdje hoće, jer eto, kada prođe određeno vrijeme, doći će neka nova vlada i sve to skupa legalizirati. Ignoriranje ovog problema dovelo je do stanja kakvo imamo danas. Bespravni graditelji se ponašaju kao da se zakoni na njih ne odnose, poručuje Lerotić. Gradonačelnici svih 10 istarskih gradova donijeli su deklaraciju kojom su pozvali nadležno ministarstvo da se kroz zakonske izmjene omogući ustrojavanje gradskih građevinskih inspekcijskih službi kako bi upravo oni koji su najbliži ovom problemu mogli reagirati i zaštititi prirodnu, graditeljsku i kulturnu baštinu koja se bespravnom gradnjom uništava. Mi smo u klubu IDS-a itekako svjesni da za sve to skupa i za prijenos tih ovlasti te punu primjeru modela i ustroja građevinskih inspekcijskih službi na razini gradova treba određeno vrijeme. Međutim, vrijeme prolazi i apsolutno nitko u ministarstvu ne čini ništa po tom pitanju i samim time šalje se jasna poruka ili da nema dovoljno znanja ili nema dovoljno političke volje i želje da se ovaj gorući problem riješi. Praksa je pokazala da na način kako je to trenutno zakonski regulirano, od prijave komunalnog redara građevinskoj inspekciji pa do izlaska građevinskog inspektora na teren, znaju proteći tjedni, čak i mjeseci, pa tako bespravni objekt već bude završen i u funkciji. Dakle, jasno je da stvari ne funkcioniraju, da je stanje alarmantno i da stanje pod hitno treba početi mijenjati. Stoga je krajnje vrijeme da se stvari pomaknu s mrtve točke i da riješimo ovaj problem i zaštitimo prostor u priobalju. Jer ako izazove naše generacije ostavimo generaciji iza nas, tada se moramo suočiti s poražavajućom činjenicom da mi kao generacija nismo uspjeli u našoj misiji, zaključuje Lerotić.